Božja providnost. Bog uvijek djeluje u našem životu, čak i kada mi to ne primjećujemo. Njegova providnost vodi nas kroz najteže trenutke, pružajući nam sve što nam je potrebno. S povjerenjem u njegovu volju otkrivamo pravu svrhu našeg života. Snaga molitve. Molitva je moćno oružje koje nam omogućuje da se povežemo s Bogom. U trenucima kad nam je potrebna snaga, mir ili vodstvo, molitva nas približava Božjem srcu i omogućuje nam da osjetimo njegovu prisutnost. Božja milost. Božja milost je neizmjerna i dostupna svima. Bez obzira na naše pogreške i slabosti, njegova ljubav nas prihvaća i obnavlja. Neka nas njegova milost vodi kroz svaki dan, podsjećajući nas na njegovu dobrotu i vjernost. Živjeti po Božjem primjeru. Pozvani smo živjeti po uzoru na Krista, šireći ljubav, suosjećanje i pravdu. Svakodnevnim djelima ljubavi i dobrote svjedočimo Božju prisutnost u svijetu. Budimo svjetlo u tami, nadahnjujući druge da slijede Božji put. Nada u Kristu. U Kristu nalazimo istinsku nadu koja nadilazi sve životne okolnosti. On je naš spasitelj i vodič, uvijek prisutan i spreman pružiti nam ruku. Bez obzira na izazove s kojima se suočavamo, nada u Kristu nam daje snagu da idemo naprijed. Božja riječ. Sveta pisma su izvor mudrosti i nadahnuća. Kroz proučavanje Božje riječi otkrivamo njegove planove za nas i pronalazimo odgovore na svoja pitanja. Neka nam njegova riječ bude svjetlo na našem putu. Duhovno osvježenje. Ponekad nam je potrebno duhovno osvježenje da bismo se ponovno povezali s Bogom. Provedimo vrijeme u tišini, molitvi i meditaciji, otvarajući svoja srca za njegovu prisutnost. Neka nas njegov duh ispuni mirom i obnovi našu vjeru. Božji plan za naš život. Bog ima jedinstven plan za svakog od nas. Kroz vjeru i povjerenje u njegovu volju možemo otkriti svoju svrhu i ispuniti njegove namjere za naš život. Neka nas vodi njegova ruka i neka uvijek tražimo njegovo vodstvo. Zahvalnost za Božje blagoslove. Budimo zahvalni za sve blagoslove koje nam Bog daruje svaki dan. U malim i velikim stvarima njegova ljubav i milost su uvijek prisutne. Neka naša srca budu ispunjena zahvalnošću i neka naše riječi i djela odražavaju tu zahvalnost. Božja ljubav u svakom trenutku. Bog nas voli bezuvjetno i uvijek je uz nas. U svakom trenutku našeg života njegova ljubav nas podržava i vodi. Neka nas njegova ljubav nadahnjuje da budemo najbolja verzija sebe i da širimo tu ljubav na sve oko nas.